Pozdrav, ja sam Mislav, novi inspektor, u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Renault Megane iz 2017. godine sa 157.000 prijeđenih kilometara. Vozilo dolazi opremljeno limited paketom opreme sa 1.5 dizelskim motorom snage 81 kW. Od važnije opreme na vozilu možemo istaknuti prednja svjetla za maglu te prednje parkirne senzore. Vozilo je na aluminijskim naplacima veličine 16 cola sa zimskim gumama, u dobrom je stanju, stražnja stakla su tonirana, također stražnja svjetla su u LED izvedbi, te imamo i stražnje parkirne senzore. Lijeva strana vozila u dobrom stanju, evo tek minimalni tragovi korištenja. Vozilo smo također i premjerili s našim mjeračem za debljinu laka koju smo ustanovili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost u dobrom stanju, potrebno samo čišćenje, gospođa ima djecu, nije ništa pohabano, pokidano. Sprijeda, sva četiri podizače su na struju, retrovizori elektrosklopivi i podesivi. Vozačevo sjedalo je podesivo po visini, bočnice u dobrom stanju, naslon za ruku. Vozilo ćemo sada i pokrenuti. Vozilo uredno radi, nema nikakvih grešaka na instrument ploči, te od važnije opreme možemo izdvojiti digitalnu instrument tablu, kožni multifunkcionalni volan sa tempomatom, GPS navigaciju i dodirni zaslon, automatski dvoznamski klima uređaj, te dva USB-A priključka. Vozilo smo također provjerili s našim dijagnostičkim uređajem, te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Izvrstan gradski automobil sa već dokazanim Renaultovim 1.5 dizelskim motorom, jako mali potrošač. Ovo automobil možete rezervirati na Neostaroj platformi, na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujemo vas na probnoj vožnji da vam pokažemo ovaj automobil. Hvala vam i lijep pozdrav.